Upozorenje za preveliku brzinu uz prepoznavanje cestovnih znakova upozorava vozača kada prekorači ograničenje brzine na dijelu ceste kojim vozi. Kamera identificira znakove na cesti i uspoređuje ih s navigacijskim sustavom kako bi se pronašlo propisano ograničenje brzine. Propisano ograničenje brzine prikazuje se na instrumentnoj ploči, i na sustavu prikaza informacija na vjetrobranskom staklu. U slučaju prekoračenja ograničenja brzine, vizualno upozorenje obavještava vozača. Ako je aktivan ograničivač brzine ili u slučaju kiše, sustav predlaže podešavanje na razinu propisanog ograničenja brzine. Vozač također dobiva obavijest o opasnim područjima na instrumentnoj ploči i na sustavu prikaza informacija na vjetrobranskom staklu. Sustav se aktivira na više funkcijskom zaslonu.